Grad Zagreb je glavni grad Republike Hrvatske. Zagreb je kulturno, znanstveno, gospodarsko, političko i administrativno središte Republike Hrvatske. Tu je sjedište Sabora, predsjednika i Vlade Republike Hrvatske. U Zagrebu živi gotovo oko 800.000 stanovnika. Grad Zagreb ima vrlo bogatu povijest. Dan grada Zagreba slavi se 31. svibnja. Plava boja je boja grada Zagreba. Nalazi se u grbu grada, a kratkom šetnjom ulicama to postaje vrlo jasno jer su tramvaji, autobusi i uspinjača plave boje. Današnji trg Bana Josipa Jelačića srce je grada i glavno mjesto sastajanja građana, najčešće pod repom ili kod sata.
Zagrebu gotovo svaka četvrt ima jednu tržnicu na otvorenom, no najpoznatija je tržnica Dolac u srcu Zagreba. Tržnicu Dolac zovu i zagrebački trbuh. Šarenila boja, mirisa, okusa i zvukova nezaobilazni su doživljaj. Za Zagreb kažu da je grad s najvećim dnevnim boravkom. Ulice i trgovi grada su mjesta za šetnje, uživanje u kavi, druženje i poslovne sastanke. Tu se organiziraju smotre, ulični festivali, koncerti i sajmovi. Zagreb trebate upoznati, osjetiti i doživjeti ga srcem. Kažu ljudi da su od grada Zagreba ljepše samo Zagrepčanke.